Vukovaru je zaprijetila velika poplava, spašavalo se ugroženo stanovništvo i tragalo za poginulima, ali samo u pokaznoj vježbi koju je na Vuki organizirala Državna uprava za zaštitu i spašavanje, sudjelovale su ekipe Crvenog križa, hitne pomoći, GSS-a, Hrvatskih voda te ronioci i vatrogasci. Željelo se provjeriti koliko su međusobno usklađeni i spremni u slučaju prave poplave s kakvom se Vukovar suočio 2006. i 2010. godine. Mi upravo kroz ove vježbe provjeravamo našu spremnost, realno znamo koliko sa kakvim snagama raspolažemo. Ono što nas interesira kod ovakvih vježbi posebno nas interesira, to je usklađenost različitih snaga za zaštitu i spašavanje.